Poštovane gospođe i gospodo, kolegice i kolege, dragi gosti i prijatelji, sve vas srdačno pozdravljam. Hvala vam što ste se odazvali pozivu Instituta za povijest umjetnosti i Hrvatskog instituta za povijest, koji su povodom 85. obljetnice smrti doktora Ise Kršnjavog pod visokim pokroviteljstvom predsjednika Republike Hrvatske Ive Josipovića organizirali trodnevni znanstveni skup Iso Kršnjavi veliki plemenitelj. Slikar i likovni kritičar Ljubo Babić svojedobno je s pravom zapisao: aktivnost je Izidora Kršnjavog tolika da je lakše reći što on nije bio nego što je bio. Slikar i profesor, povjesničar i pravnik, organizator i inicijator, književnik i eseist, kao predstojnik odjela za bogoštovlje i nastavu, naručitelj i mecena, tvorac osnova za nastavu i graditelj škola i ateljera, pisac romana, stručnih radnja, novinar, tumač i prevodilac Dantea, sabirač pučkog umijeća. Usprkos svega što je za hrvatsko školstvo i kulturu učinio 4,5 godine kao predstojnik odjela za bogoštovlje i nastavu zemaljske vlade, Kršnjavi od svojih suvremenika bio mahom proglašavan izdajnikom i prodanom dušom vrijednog prezira, a od njihovih idejnih baštinika desetljećima nakon smrti prešućivan. Nikad mu nije oprošteno uključivanje u politiku 1884. godine na strane Narodne stranke sklone vladi obraženog bana Huana Helevarija. No još 4 godine ranije, krajem 1880. pisao je Kršnjavi biskupu Strossmayeru: u politici nam nema normalnim putem više spasa, barem da u kulturnim i materijalnim pitanjima dignemo našu domovinu. U Kršnjavu, koji je bio duboko svjestan nagodbom 1868. zadanog političkog okvira, počinjao se buditi real političar, spreman da sputa svoje svjetonazore i želje u korist napretka svoga naroda. S imenovanjem bana Huana Helevarija nastupio je trenutak konačne odluke. U Hrvatskom saboru Huen je u svom nastupnom govoru u prosincu 1883. jasno kazao da dužnost osjeća samo prema mađarskoj vladi, da njezino povjerenje uživa i da će njezine naloge izvršavati, te da se ne smatra odgovornim Hrvatskom saboru. Zastupnicima je na kraju ostavio izbor koji je Kosta Vojnović sažeto izrazio riječima: raditi ćemo zajedno ako bude moguće, ako pak ne bude moguće, ići će dijelovi bez vas. Ako je želio nastaviti sa svojim radom, kojim je temelje postavio još 1869. godine osnivanjem Društva umjetnosti i njegovim aktivnostima, aktiviranjem 1879. u zajedništvu s Muzejem za umjetnost i obrtnom školom, Kršnjavi je morao promijeniti stranu. Olga Maruševski slikovito je opisala Kršnjavijevu promjenu političkog opredjeljenja riječima: hitro je iskočio iz obzoraških kola kada je vidio, kako kaže, da će se otkotrljati u bezdan. Popeo se u Kuenov fijake, obilno iskorištavajući činovničko mađaronstvo na korist umjetnosti, prosvjete i školstva. Svjestan je bio jedan od najvećih hrvatskih političkih pragmatika da će zbog političkog konvertitstva biti izložen gruboj kritici i žestokim napadima hrvatske javnosti, no on je, kako sam kaže, snosio sve nepravedne podvale mirne savjesti s elegantnom rezignacijom, noseći u duši jedini cilj: napredak svoga naroda, a po njemu napredak čovječanstva. Za razliku od mnogih drugih koji su se politički prodali Huenu, vođeni željom za osobnim probitkom i unosnim službicama, Kršnjavi je prelazak u mađaronski tabor iskoristio za dobrobit hrvatske prosvjete, kulture i umjetnosti. Braneći se kasnije od optužbi za političku nedosljednost, Kršnjavi je između ostaloga odgovarao: jesam li kriv što sam utemeljio Hrvatsko društvo umjetnosti? Je li sramota što sam iz ništa stvorio obrtni muzej? Je li sramota što sam prve izložbe za umjetnost i obrt u Zagrebu priredio i što sam s velikim uspjehom priredio hrvatske izložbe u Trstu i Budimpeštu? Je li sramota što sam osnovao obrtnu školu u Zagrebu? Jesam li hrvatski narod osramotio dok sam bio predstojnikom Kraljevske zemaljske vlade odjela za bogoštovlje i nastavu? Jesam li hrvatski narod osramotio tim da sam u jednoj godini više škola i crkvi sagradio nego moji predšasnici u 10 godina? Jesam li tim što sam utemeljio Slijepački zavod, što sam iz primitivnih početaka stvorio zavod za gluhonijeme,
što sam za ta dva zavoda i rodilište pribavio lijepu zgradu? Je li sramota što sam potaknuo i omogućio gradnju bolnice milosrdnih sestara u Zagrebu? Jesu li nesramotu hrvatskome narodu srednjoškolske zgrade u Zagrebu koje sam sagradio tako da i nema para u monarhiji? Je li sramota za Hrvatsku što sam dao zgradu za bogoštovlje i nastavu tako pregraditi i uresiti da je svaki tuđinac dolazi gledati? I doista, s najviše ljubavi, zanosa i pažnje uložio je Iso Kršnjavi u pregradnju stare Gornjogradske palače u kojoj se danas nalazi. Uređenje Opatičke 10 nije bilo tek puko ušminkavanje, kako to često biva, jedne od vladinih zgrada i kabineta odjelnog predstojnika. Temeljna ideja koja je navodila, kaže Kršnjavi, je da zgrada u kojoj se obavljaju najodlučniji poslovi na polju nastave, u kojoj se utječe i na upravna pitanja bogoštovlja, vanjskim svojim oblikom bude primjerena toj zadaći vlade. Želio sam da se tu na umjetnički način izraze svi kulturni temelji na kojima stoji naša nastava. Klasična prošlost i kršćanstvo, idealizam i realizam. Htio sam da u glavnoj svečanoj dvorani iz kulture sjećaju na bogoštovlje, nastavu, znanost i umjetnost i na 4 fakulteta sveučilišta. A na stijenu da dođu slike iz hrvatske kulturne povijesti. Htio sam nadalje da jedna soba bude u pompejanskom stilu slikana, jer je klasična prošlost jedan od glavnih temelja naše nastave, a drugu sam sobu dao urediti u stilu renesanse, jer smo prožeti rukom tog društvenog pokreta. O rezultatima toga Kršnjavijevog nauma Olga Maruševski je napisala: među vladinim zgradama nije tada bilo ni jedne poput ove, koja s ambicijom estetizacije političke i upravne funkcije potvrdila dignitet prosvjete i školstva u nagodbenoj eri i to upravo za saborskog bana Kuvana Hermana. Palača u Opatičkoj 10 do danas je formom i sadržajem sačuvala duh i smisao kako je zamislio Iso Kršnjavi. Stoga vjerujem da ćete se složiti da nema boljeg mjesta od zlatne dvorane u Opatičkoj 10 za održavanje skupa na kojem će se iz znanstvene perspektive sagledavati uloga i značaj velikog utemeljitelja Ise Kršnjava. Na kraju željela bi se posebno zahvaliti članovima izvršnog odbora koji su mnogo truda uložili u pripremanje ovog skupa, dakle doktorici Ireni Kraševac, doktorici Ivani Mancer iz Instituta za povijest umjetnosti i doktoru Zlatku Matijević iz Hrvatskog instituta za povijest. Isto tako zahvaljujem se i svim ustanovama koji su pridonijele njegovoj organizaciji, Nacionalnoj i sveučilišnoj knjižnici u Zagrebu, Hrvatskom državnom arhivu, Hrvatskom povijesnom arhivu, Modernoj galeriji, odsjecima za povijest i povijest umjetnosti Filozofskog fakulteta sveučilišta u Zagrebu, Arhivu likovne umjetnosti Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti u Zagrebu, Društvu povjesničara umjetnosti Hrvatske, Zavičajnom muzeju Našice, a posebno zahvalu upućujem gradu Zagrebu i gradu Našice. Poštovane i poštovani, još jednom na kraju, dobrodošli u zlatnu dvoranu Hrvatskog instituta za povijest, u dvoranu koji je odjelni predstojnik dr. Iso Kršnjavi, čije je intelektualno obzorje bilo mnogo šire od granica ondašnje Hrvatske, s asocijacijom na salon za audijenciju u Dužbeskoj palači u Veneciji volio nazivati sala Delegato Borce. Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, kolegice i kolege, zaista je sad teško govoriti nakon ovog uvoda moje uvažene kolegice Jasne Turkaj o Kršnjavom, da se ništa ne ponavlja. Ipak, meni je vrlo draga i časna dužnost da nešto kažem u ime Instituta za povijest umjetnosti, da spomenem još jedan puta kako je Iso Kršnjavi doista jedna od najutjecajnijih osoba javnog života u Hrvatskoj kasno u 19. i ranog 20. stoljeća. Da podsjetim još jedan puta na to da je Kršnjavi bio gorljivi pokretač mnogih inicijativa usmjerenih utemeljenju i jačanju hrvatskog kulturnog i nacionalnog identiteta, zasnovanog na respektiranju tradicije, ali i na uvažavanju modernih, kulturnih, gospodarskih i opće društvenih dostignuća i orijentacija. To što ovaj respektabilni znanstveni skup o Kršnjavu
priređuju povjesničari i povjesničari umjetnosti, govori upravo o golemom povijesnom formatu osobe, koja je najdublji trag ipak ostavila na onom području kulturnog pregalaštva kojim se danas ponajviše bavi povijest umjetnosti. Uostalom, Kršnjak je, kao što svi znate, na 1878. imenovan prvim profesorom povijesti umjetnosti i klasične arheologije u Hrvatskoj na sveučilištu u Zagrebu i time je zapravo utemeljena akademska povijest umjetnosti u Hrvatskoj. Naravno, njegovo djelovanje daleko je prelazilo okvire povijesti umjetnosti. Po prirodi pragmatičan, kao što smo čuli, ušavši u politiku, postao je predstojnik odjela za bogoslovlje i nastavu, ministar prosvjete i kulture, rekli bismo danas, koji je samo u 5 godina svoga rada na čelu toga odjela prema vlastitim riječima sagradio, pregradio ili dogradio preko 90 učenih zavoda i preko 90 crkava. U tom kratkom razdoblju Kršnjak je temeljito modernizirao kulturne prilike u Hrvatskoj. Njegov je program uključivao ne samo prosvjetnu i školsku politiku, već i cjelokupnu reorganizaciju umjetničkog i graditeljskog stvaralaštva. Svojim mecenatskim zauzimanjem i vještim političko-ekonomskim manevrima Kršnjak je skučene kulturne prilike zemlje uspio uzdići na razinu onih u glavnim središtima monarhije i time je Hrvatsku ravnopravno uključio u srednjoevropski pokret utemeljenja modernih nacionalnih kultura i razvijenih gospodarstava. I dok je Ivan Kukuljević-Sakcinski postavljen znanstvenih okvira istraživanja hrvatske i južnoslavenske umjetničke baštine, stvorio solidnu podlogu za gradnju nacionalnog kulturnog povijesnog legitimiteta, zauzimanjem Ise Kršnjavoga sa svjetovne i rekli bismo biskupa Josipa Jurija Štrosmajera s crkvene strane, sama se umjetnost angažirano i programski uključiva u procese utemeljenja, formiranja i promocije nacionalnog identiteta. Učvršćenje nacionalne kulturne samosvijesti u kojem je presudno sudjelovao Kršnjak bitno je utjecalo na duhovnu orijentaciju svih hrvatskih krajeva i odredilo je sve do novijega doba. Djelovanje Ise Kršnjavoga u kojem se povijesne reminiscencije, romantični historicizam i posvećenost narodnom duhu primjenjuju kao najprikladnije poluge za postizanje željenog prosvjetiteljskog i reformskog cilja, nije bilo na visokoj cijeni u doba socijalističkog poretka prožitog drugačijom ideološkom orijentacijom. Unatoč tome, Kršnjak nije ostao zaboravljen jer to zbog njegove važnosti za hrvatsku kulturnu povijest modernog doba jednostavno nije ni bilo moguće. Među povjesničarima umjetnosti koje treba osobito spomenuti, a i čuli smo od kolegice Turkalj, najviše mu se posvetila Olga Maruševski, kojoj i ovom prilikom treba barem posthumno odati posebno priznanje za temeljito proučavanje i interpretaciju djela i uloge Ise Kršnjavoga na kulturnoj pozornici Hrvatske utemeljiteljskog doba. Povjesničari umjetnosti sigurno nikada neće moći zaobići njegov kritički autobiografski zapis Pogled na razvoj hrvatske umjetnosti u moje doba, objavljen u Hrvatskom foru 1905. u kojemu se i današnjem čitaocu na živ i autentičan način podastire pregled nastanka nacionalnog umjetničkog stvaralaštva u Hrvatskoj od sredine 19. stoljeća s osobitim osvrtima na istaknutije umjetnike i njihovo djelovanje sve do početaka 20. stoljeća. Epitet velikog utemeljitelja Isu Kršnjak uistinu zaslužuje bez imalo pretjerivanja i patetike. Zaslužio je bez sumnje i ovakav znanstveni skup, koji će njegov doprinos razmotriti s mnogih relevantnih aspekata. Bilo bi predugo čekati 100. obljetnicu njegove smrti 2027. Čini mi se da i naše vrijeme treba svoga Isu Kršnjavoga i da je ovo naše podsjećanje na njega i njegovo gigantsko pregalaštvo za dobrobit hrvatske kulture u nezahvalnim političkim okolnostima, možda i nehotično posizanje za primjerom koji bi trebalo mutatis mutandis i danas nasljedovati, kao što su se u stara vremena nasljedovali uzori i primjeri zaslužnih ljudi. Jer ta stara vremena, kako pokazuje upravo Kršnjak, nisu bila samo konzervativna, već i napredna, a ljudi poput Kršnjavoga
bili su njihove vertikale koje su kao antene privlačile i odašiljale plodotvornu stvaralačku energiju. Vjerujem da će nešto od te energije posredovati i ovaj znanstveni skup posvećen velikom utemeljitelju. Pridružujem se još jedan puta zahvalama kolegice Tureta i svima onima koji su pridonijeli organizaciji ovoga skupa, u prvom redu ovoj našoj trojici, dakle kolegici Kraševac, kolegici Matijeviću i kolegici Ivani Mance, koji su najviše truda uložili da sve bude dobro organizirano i da naš skup ima što više dobrih prilika da postigne što više kvalitetnih postignuća. Hvala vam lijepa još jedan. Molim dr. Ivana Manca da nam pročita pismo predsjednika Republike koje je provodilo naše nacionalne. Evo to dobro. Znanstveni skup kojim vaša ustanova u suradnji s Hrvatskim institutom za povijest obilježava i vrednuje velik doprinos Izidore Kršnjavog, istaknutog hrvatskog političara, nastavnika i humanista, štovatelja hrvatske umjetnosti i kulture, prigoda je i za okupljanje istaknutih stručnjaka iz područja povijesti umjetnosti i srodnih znanosti, koju pozdravljam i svojim pokroviteljstvom svesrdno podržavam. Izidor Kršnjavom, profesor u povijesti umjetnosti i arheologije na Zagrebačkom sveučilištu, hrvatskom slikaru i političaru, pripada posebno mjesto u aleji hrvatskih velikana, o čemu će, uvjeren sam, svjedočiti i znanstveni skup koji organizirate u prigodi obilježavanja 85. obljetnice njegove smrti. Uz srdačne pozdrave, dozvolite mi stoga zaželjeti vam uspjeh u pripremi i održavanju cijenjenog skupa. Srdačno, predsjednik Republike Igor Josipović. Hvala. Nakon ovih riječi potrebnih riječi, ja bih zamolio profesora dr. Ivana Antiša da ovdje prvi referat o hrvatskim gigantnim čini se suvremenim naslovom duhovnici i duhovnici. Ljubav Sibirić. To sam obično govorio s ove strane, ne znam je ovo skretanje gurje. Prešao si na lijevu stranu. Da, ovisi s koje se strane gleda. U zajednicama u kojima se kroz povijest nalazila Ugarska, Austrija, Austro-Ugarska, prva i druga Jugoslavija, Hrvatska je zbog odnosa moći uvijek bila u podređenom položaju. Stoga je sudjelovanje u političkom životu Hrvati moji bio veliki izazov. U slučaju da su ga prihvatili, našli bi se pred dvojbom nastupiti u skladu s vlastitim uvjerenjem, koje je u pravilu bilo na tragu općeg interesa, ili se prilagoditi prilikama, a što je u pravilu značilo djelovati u interesu jačega, izvlačeći pri tome i korist za sebe. Druga varijanta, prilagoditi se prilikama, imala je podvarijantu. Iz oportunističkog ponašanja izvlačiti korist i za zajedničko dobro. Ta podvarijanta imala je najmanje aktera, jer su je kao sofisticirano mogli provoditi samo najsposobniji ljudi s najviše talenta, energije i spremnosti na rizik. To su oni koji su i u najtežim okolnostima rezonirali. Budući naraštaji neće nas pitati kako nam je bilo, nego što smo uradili. Oni koji su beskompromisno nastupali u skladu sa svojim uvjerenjem, nakon što bi poporekli pop, pa bob, idu udariti šakom po stolu, zbog odnosa moći, tu sintagmu često radim u ovom referatu, jer je nezaobilazna u svakom govoru o politici. Dakle, oni bi, nakon što bi udarili šakom u stol, doživljavali formalni neuspjeh, ispadali iz politike, a mnogi Zrinski, Frankopan, Eugen Kvaternik, a na svoj način i Šlupilo i Radić, ispadali i iz života. Zašto ovdje govorim o formalnom neuspjehu? Zato što su svojom žrtvom svjedočili o vrijednosti cilja, da je ostali služni kao putokazi do njega u nekim drugim povoljnijim okolnostima.
No, najzanimljivije su prolazili oni iz njihove podvarijante. Oni koji su iz oportunističkog ponašanja izvlačili korist iz opće dobro. Oni su objektivno jedini bili, zapravo, jedini mogli biti uspješni, no uz visoku cijenu. U javnosti su percipirani kao negativci, što više kao izdajnici. Među ovima nije teško uočiti Isu Kršnjavoga, kojim je posvećen ovaj skup. On je zapravo, kako se to kaže, školski primjer oportunista u hrvatskoj povijesti, koji je polučio uspjeh i za opći interes. Taka značajka toliko obilježuje da potiskuje sve druge njegove osobine u prvom redu kao umjetnika, kritičara, kustosa, reformatora, organizatora, utemeljitelja, političara, europljanina itd. Upravo stoga bio je i potreban ovakav skup da se svestrano ocijeni ukupnost Ise Kršnjavoga. Nastavljam s temom. Iskompleksirana trajnim strahom za puku opstojnost, hrvatska javnost relativizirala je uspjehe pobjede i neuspjehe poraze. Suradnja s režimom za kojih se vjerovalo da ide samo za tim da nas izigra, tumačena je isključivo kao djelovanje pro domu suda. Dakle, kao izdaja općeg dobra. Stoga i kad je donosila neke uspjehe, percipirana je kao moralni poraz. Neuspjeh pak, poradi odbijanja suradnje s režimom, doživljen je kao moralna pobjeda. Stoga se uspješno odbacivalo s gnušanjem, a neuspješno slavilo kao heroje. S tragičnim herojima hrvatska povijest se može čitati kao svojevrsni martirologij. Politika kao umijeće moguće sporo će se probijati kroz bespuća hrvatske zbiljnosti. Moralisti će dugo prevladavati nad realistima, politika kao pragma ustupat će pred politikom kao medijem u kojem je bitan sklad misli, riječi i djela. Skresati otvoreno u lice, udariti šakom u stol, igrati otvorenim kartama i doživjeti poraz pa i tragediju, osobnu i nacionalnu, značilo je biti heroj. Prilagoditi se prilikama i iz suradnje s režimom izvući makoliku korist za zajedničko dobro, značilo je biti izdajica. Dugotrajnost takvog pristupa politici stvorila je određeni politički mentalitet, bez čije raščlambe je teško sagledati životni put Ise Kršnjavoga. Taj mentalitet izvrsno secira Vinko Krišković, suvremenik, a i sudrug Ise Kršnjavoga u politici za vrijeme režima Bana Kuvena Hedervarija. Krišković je kao doktor pravnih znanosti bio zaposlen u personalnom odjelu predsjedništva zemaljske vlade, no vrijeme bio i Karlovac. Jedna vrlo zanimljiva osoba, nezasluženi outsider. On piše: Hrvati nisu nikako mogli shvatiti što je prava bit politike i kako je valja vršiti. Poistovjetili su je s patriotizmom i opozicijom, a opozicija nema nikakve veze sa samom biti politike, nego je nametnuta ili je dobrovoljna taktika neke političke stranke koja ne može da oživotvori svoj program. Stoga su Hrvati, piše Krišković, bježali od vlasti kao od nečastivoga, kratili se preuzeti odgovornost za svaku političku djelatnost kojom bi i vlast dobili, da ne bi izgubili časovite časti i ugleda u svoga neuka i fanatizirana naroda, koji je svejedno vapio naše pravice, a da nije znao što to znači i držalo svakog domaćeg sina u vladi Zanitkova, koji se je prodao za zjelo vijeće. Tako je nastao u javnom životu nered i nemar za narodne, kulturne i ekonomske potrebe sadašnjice, nastao je u politici pasivni otpor slobodnih živalja narodnih, politička taktika ubitačna za male narode jer slabi snage naroda, a pojačava vlast silnika. Slično kao i Vinko Krišković, u politici je rezonirao također jedan suvremenik Kršnjavoga i Kriškovića, Frano Supilo, kada je rekao, parafrazirajući jednu poznatu latinsku izreku: u politici postoje dvije metode koje predstavljaju dvije devize. To jest, skršit ćeš me, ali me nećeš saviti, i savit ćeš me, ali me nećeš skršiti. U naponu snage Iso Kršnjavović se savio pred Kujanom i u relativno malo vremena uradio toliko da nam ni 3 dana neće biti dostatno
da sve obuhvatno. Da se dao skršiti, bio bi heroj, no uradak bi mu mogao stati u nekoliko rečenica. Hvala lijepo. Zahvaljujem profesoru Antiću i ispričavam se za ovako uzbuđenje s početkom ovog znanstvenog skupa i nisam dobro stojati. Koji su važni za uredno održavanje ovog znanstvenog skupa. Naime, s obzirom na broj referenata i na broj sati i dana koje možemo ovdje u Zlatnom darovnom korisku da bilježimo životne dijelove proizvoda Kršnjavoga, svaki od referenata morat će se točno pridržavati minutaže koje smo mi predvidjeli za svaki pojedini referat. To znači da je svakome na raspolaganju 10 do 12 minuta. Ako mi osjetimo da je referent slučajno prekoračio to vrijeme, mi ćemo biti slobodni da poentira u zadnje dvije rečenice ono što je htio reći u prethodnim stvarnosti. Ja bih se samo nadovezala, dakle, iako ste dobili naše programe već 11, dakle, svi izlagači na ovom skupu dobili su i te upute, ali i ovaj dodatni program koji je priređen uz ovaj znanstveni skup, samo bih htjela podsjetiti. Večera se otvara u 16 sati izložba Kršnjavi naši štite u 18 sati, u Modernoj galeriji, a u 19 sati imamo osobitu čast da su grad Našice i grad Zagreb priredili prijam za izlagače skupa u Palači Berce. Dakle, molim vas da budete točno u 19 sati radi protokola Palači Berce tamo i da se zajedno još družimo u časti se Kršnjavija, a uz gradonačelnike Našica i Zagreba. Isto tako sutra u 19 sati otvorenje je velike i značajne izložbe u Hrvatskom povijesnom muzeju, koja je nosi također naslov Kršnjavi veliki promenitelj, ali još sa dodatkom ministar europskog duha. Naravno, svi ste srdačno pozvani. Sljedeći na redu treba biti naš kolega Niko Šopčević, međutim on se ispričao, danas ima vrlo važne znanstvene diskusije o bunjevcima. Sad će nam se on pridružiti sutra sa svojim referatom, a tema je vrlo važna i aktualna, slika Kršnjavoga o Mađarima. Dakle, nešto što je više od 800 godina na ovim prostorima aktualno za nas i za Mađare. Čućete sutra referat kolega Dinka Šopčevića. Sljedeći po redu je naš kolega Branko Ostajmer, koji će pokazati kako je to Kršnjavi postao mađaronski gost. Zahvaljujem. Sve vas srdačno pozdravljam. Kako je vidljivo iz samog naslova mog izlaganja, tema je jedna zanimljiva, možda je najspornija epizoda iz političkog životopisa Izidora Kršnjavoga, njegov zaokret i prilazak mađaronskom režimu Bana Dragutina Bujan-Kedervarija. Kako sam postao Mađaron, naslov je Kršnjavijeva teksta objavljena sredinom 1902. godine u osječkom mađaronskom listu Dan. U tom tekstu Kršnjavi je svoje raskrslavanje sa sve slavenskim i jugoslavenskim iluzijama te začetak svoga mađaronstva smjestio u 1867. godinu, dakle u svoje bečke studentske dane. Kako kaže, njegovo tadašnje mađaronstvo bilo je platonično i teoretično, ali ga i tada javno demonstrirao naručivanjem mađaronskih hrvatskih novina. U jednom drugom tekstu, objavljenom također u istom listu, Kršnjavi je objasnio i konkretno svoj prijelaz u prvoj polovici 80. godina, dakle onaj prijelaz kada je postao, rekli bismo, stvarni i djelatni Mađaron. Prema njemu, on je taj zaokret učinio iz nužde, odnosno tek nakon što je bio odbijen od Strossmayera i Račkoga i njihova kruga koji su mu, kako kaže, činili različite zapreke. Izvori ne pružaju dovoljno argumentacije koji bi potkrijepili takvo viđenje odnosa. Politički zaokret Izidora Kršnjavoga nije se zbio u jednom trenutku. Taj misao sazrijevala u njemu dulje vrijeme, a ako ne ranije, rodila se početkom 1883. godine, kada je ambiciozni povjesničar umjetnosti, dotada politički posve pasivan, postupno kroz više svojih čina započeo se udaljavati od Strossmayera i njegova kruga, a ona čuvena kandidatura u Brodskom izbornom kotaru na listi Narodne stranke bila je tek ona točka s koje više nije bilo povratka niti mogućnosti kompromisa. Kršnjavijev ulazak na političku scenu zbiva se sasvim sigurno ne slučajno,
u vrijeme kada je financijska moć đakovačkog biskupijskog vlastelinstva jenjala. Njezina snaga više nije bila ni izbliza slična prethodnim desetljećima kada je Strossmayer golema sredstva prihodovana većinom u prodaje vlastelinskih hrastika ulagao u stvaranje akademije, sveučilišta, galerije i potpomagao stotine drugih ustanova i pojedinaca. Dovoljno je podsjetiti da je Đakovačka katedrala posvećena 1. listopada 1882. i da je ona, prema nekim procjenama koje se ne čine nerealnima, progutala golemih 1.200.000 forinti. Vlastelinstvo je bilo iscrpljeno, a stanje će se dodatno pogoršati narednih godina kada Kuenova zemaljska vlada bude stavila ga vlastelinstvo pod sve prstaje. Kršnjavi u to vrijeme obnaša 3 službe, dakle na obrtnoj školi, u galeriji slika i na sveučilištu. Malo tko se ne bi zadovoljio tolikim opsegom posla, no njemu je i to polje rada bilo preusko. Posjedovao je tada iznimno znanje, iskustvo i sposobnosti, a rekao bih da je jedino što je ravno tim njegovim kvalitetama bile su njegova energija, ambicije i zamisli o kulturnom uzdignuću Hrvatske. Malo je poznato da je on već u veljači 1883. godine, dakle za vrijeme bana Ladislava Pejačevića, tražio put do saborskog mandata. Pretpostavljajući ispravno da biskup neće niti najmanje blagonaklono gledati na to političko aktiviranje, tražio je put preko zajedničkih poznanika da proba smešati biskupa, odnosno dati mu do znanja da bi se možda moglo zanemariti političke prepreke, a sve u korist kulturnog i znanstvenog prosperiteta Hrvatske. Tada od toga još nije bilo ništa, a znamo da je 1883. godina u svojoj drugoj polovici donijela burna zbivanja, aferu s dvojezičnim grbovima, narodni pokret, odstup Ladislava Pejačevića i napokon 1. prosinca imenovanje Kuen Hedervarija za bana. Nakon početnog kolebanja, najveći dio Narodne stranke podržao je novoga bana, a među njima su bili brojni bivši suradnici biskupa Strossmayera, uključujući i 2 člana nekoć glasovitoga triumvirata koji je vodio protunagodbenu borbu i rušio bana Levina Rauha. Bili su to Josip Miškatović i Ivan Vončina, tek je Mrazović ostao u oporbi. Ivan Vončina je napose značajan stoga što se on u trenutku Kuenova dolaska zatekao na mjestu predstojnika odjela za povoštvo i nastavu i što je on bio ona spona koja će povezati Kršnjavoga i Kuena. Vončina je stekao vrlo povoljan dojam o mladom banu i navodno je rekao s ovim mladim banom moći će se raditi. Čini se da je sličnoga dojma bio i Kršnjavi koji je zarana, za razliku od većine tadašnje hrvatske političke javnosti, ispravno procijenio da taj mladi grof nije nekako prijelazno rješenje, niti neka nepoznata figura koju će srušiti narodno protumađarsko nezadovoljstvo. Ako ne ranije, prvi izravan susret Kršnjavoga i Novoga bana zbio se krajem siječnja 1884. godine, kada je ban u pratnji Ivana Vončine posjetio obrtnu školu. Izvori nude vrlo šture podatke o začecima suradnje bana i Kršnjavoga, no čini se razložnim pretpostaviti da oni sežu otprilike u vrijeme toga susreta u siječnju 1884. godine. U tom je smislu vrlo znakovito visoko odlikovanje koje je Kršnjavi primio 25. veljače 1884. To je bio viteški križ reda Franje Josipa. Znamo li da su kraljevska odlikovanja bila dodjeljivana tek pošto bi prethodno bilo ustvrđeno ono što se nazivalo besprijekorno političko i moralno ponašanje kandidata, možemo zaključiti da je on već tada bio sve bliže vladi Kuen Hedervarija, odnosno da Kuenov režimu u političkom pogledu nije bio niti najmanje zazoran. U veljači iste 1884. godine Kršnjav je prvi puta stavio svoje usluge banu na raspolaganje. Naime, 1885. godine u Budimpešti se imala održati velika zemaljska izložba. Zemaljska vlada, na čelu s banom, nastojala organizirati hrvatski nastup, međutim, našla se u gotovo bezizglednoj poziciji kada su vodeći gospodarski krugovi u Hrvatskoj, prije svega Trgovačko-obrtnička komora u Zagrebu, odbili imati bilo što s tim pitanjem. Sličnoga mnijenja bila je i cjelovita hrvatska oporba kao i najveći dio hrvatskog javnog mnijenja. Tada Vončina predlaže Kuenu da se obrati Kršnjavomu, ovaj to doista čini, a Kršnjav vrlo rado prihvaća ponudu i organizira hrvatski
hrvatski nastup u Budimpešti. Zahvaljujući u prvom redu njemu, a zatim i drugim vladinim službenicima, naredne godine Hrvatska je u Budimpešti nastupila u jednom vrlo brojnom, rekli bismo, aranžmanu i ostvarila je vrlo važan i zapažen nastup. Kako je poznato, u jesen 1884. Kršnjav je kao kandidat Narodne stranke bio izabran u Brodskom izbornom kotaru. To je bio jedan tipični kuenovski izbor uz veliki udjel činovništva koje je proguralo Kršnjavijev izbor, a on je izabran usprkos radu biskupijskog svećenstva koje je po nalogu Strossmayera radilo protiv Kršnjavoga. Tada se, dakle, Kršnjavi definitivno pridružuje režimu i ono što je zanimljivo napomenuti, a nije dovoljno poznato, je da je u sustavu Kuenove vlasti da su bila još 3 člana Kršnjavijeve obitelji. Dragutin Kršnjavi, mlađi brat, bio je upravni činovnik koji je do kraja karijere dosegao rang podžupana. Zanimljivo je reći da je 1884. bio činovnik u Đakovu gdje se isticao svojim postupcima protiv biskupa i biskupova vlastelinstva, pa je biskup govorio da se on ponaša skoro kao razbojnik. Stric Mirko Kršnjavi do 1886. obnašao dužnost velikoga župana, kasnije će biti biran u Sabor kao član Narodne stranke. Drugi stric, Josip Kršnjavi, župnik katolički u Feričancima, također će biti biran za mađaronskog zastupnika u Saboru. Razložno je pretpostaviti da je i njihov utjecaj, a znamo da je Kršnjavi izgled da je bio blizak s njima, mogao utjecati na ovaj zaokret u broj polovici 80. godina. Pragmatični Kršnjavi iskoristit će naredne 1885. godine gotovo svaku pruženu prigodu kako bi potvrdio svoju odanost Kuenu te se pokazao dostojnim najviših službi unutar Kuenova sustava vlasti. U prosincu 1885. pojavio se kao svjedok optužbe u sudskom procesu protiv Davida Starčevića, Eugena Kumičića i Josipa Gržanića, dakle onih pravaša koji su insistirali na tvrdnji da je Ban tijekom izgleda u Saboru bio udaren nogom u stražnicu u jeku takozvane Ašinske afere. Kršnjavi je među drugim zastupnicima Narodne stranke svjedočio kao svjedok optužbe i po svemu sudeći pod zakletvom je lažno svjedočio da nikakvoga fizičkog kontakta bilo nije. U epilogu parnice David Starčević i Josip Gržanik bili su osuđeni. Kršnjav je učvrstio svoj banski položaj što je bilo zorno potvrđeno i visokim kraljevskim odlikovanjem, a Kršnjav je na sebe preuzeo još nešto više javne obraze te glas utvrđenog krivokletnika koji će ga slijediti do groba. U rujnu iste te godine zbio se još jedan zanimljiv događaj u Brodu na Savi prilikom posjeta kralja Franje Josipa, kada je Kršnjavi bez privole gradskog zastupstva grada Broda uz protivljenje najvećeg dijela građanstva jednu delegaciju predveo i mađarskom ministru predsjedniku Kalmanu Tisi. Naime, grad Brod je ovlastio, odnosno dao je mandat izaslanstvu da oda poštovanje kralju i banu, ali ne i Tisi. Sama prisutnost mađarskog ministra predsjednika i mađarskih trobojnica pri kraljevu posjetu bila je crvena krpa oporbi koja je u tome vidjela povredu nagodbe, pa je stoga gradsko zastupstvo oštro reagiralo protiv Kuena, a dopisnik pravaške slobode pisao da je time nanijeta ljaga gradu Brodu, budući da niti jedan drugi hrvatski grad nije se poklonio Tisi. Spomenuo bih još samo kratko slučaj također iz prosinca 1885. sa naknadnih saborskih izbora u drugom zagrebačkom kotaru, kada je Kršnjavi aktivno se zauzimao kao jedan od članova najužega kruga pouzdanika Bana Kuena za mađaronskog kandidata Ivana Maturca, starog unionistu i odvjetnika koji nije ostao upamćen ni po čemu značajnom, a protiv kandidata oporbe Marijana Derenčina, jednoga od najboljih naših pravnika toga doba i Mažuranićeva odjelnog predstavnika za pravo. Unatoč trudu i Kršnjavoga, tada je ipak za zastupnika bio izabran Zoraš Derenčin. Na posljedku tog prosinca desilo se još nešto važno. 1. prosinca preminuo je Ivan Mončina. Za Kršnjavoga je tada bilo još uvijek prerano,
i ispražnjeno mjesto predstojnika odjela za bogoslovlje i nastavu povjereno je dr. Stjepanu Skrevecu, pravniku, sveučilišnom profesoru i zanimljivo bivšem profesoru Ban UN Kedervaju za UN-ovih studentskih dana u Zagrebu. Kršnjav je međutim već tada svojim političkim i stručnim radom čvrsto zagazio na stazu koja ga je nepogrešivo vodila do položaja kojemu je toliko težio i zbog kojega je bio spreman počiniti niz spornih i nepopularnih poteza do položaja predstojnika odjela za bogoslovlje u nastavu. To će se dogoditi 6 godina kasnije, 1891. Zahvaljujem na pozornosti. Zahvaljujem doktoru Ostajneru. Sljedeća tema je posvećena naravno Igoru Kršnjavu i njegovom odnosu prema Banu Hunu, kako ne kažu Kujenu, ili kako stari zaključani govorili Kujinu, Banu, da vidimo kakvi su bili odnosi na ta dva političara koji su rezultirali na mnogim dobrim stvarima za Hrvatsku, bez obzira što je Kedervar ostao o zlu zapamćen, a o Kršnjavom evo tek danas počnemo govoriti na način koji je to mislili. Molim sljedećeg referenta, gospodina Marka Vukičevića, da ima riječ. Zahvaljujem i pozdravljam sve okupljene. U posljednjim desetljećima 19. stoljeća obilježeno stvaranjem nacija i europskih nacionalnih država, Izidor Kršnjavi provodi već nešto ranije zacrtan program koji polazi od sinteze do tadašnjeg stanja nacije, što nužno traži brzo stvaranje svega što je nedostatno: kulturnih institucija, organizacije školstva, te izgradnju glavnog grada Zagreba, središte Hrvatske kraljevine, Hrvatske, Slovenije i Dalmacije. Djelovanje Josipa Kršnjava stvara temelj moderne Hrvatske na pragu 20. stoljeća upravo u vrijeme dinamičnog političkog života u Trojici. No, za njega umjetnost i kultura, shvaćena kao slika naroda, postoji glavni pokretač djelovanja. Njegov plan stvaranja i unapređivanja hrvatske prosvjete i kulture bio je pomno smišljen i proveden. O tome svjedoči sam Kršnjav kada piše kako je pisao pravni fakultet u Beču po odobrenju cara i kralja Franje Josipa I s ciljem apsolviranja za 2 akademske godine, kao bi mogao s vremenom postati predstojnik odjela za bogoslovlje i nastavu zemaljske vlade, gdje kao ministar može slobodnije kreirati kulturnu i prosvjetnu politiku. Kozmopolitske ideje Josipa Kršnjava nastavak su Strossmayerove koncepcije stvaranja institucije u Hrvatskoj, vidljive u izgradnji kazališta, školskog foruma i obrtne škole, te u ilustraciji stanja hrvatske zbilje na zidovima palače odjela za bogoslovlje i nastavu, gdje pokazuje stanje naše prosvjete povezane s Santrikom i izabrane akcente iz hrvatske povijesti. Kršnjav je postigao potpuno preobraženje hrvatske prosvjete i kulture na kraju stoljeća u vrijeme vladavine najumraženijeg bana, Dragutina grofa Kuen Kedervarija, za kojega kaže da, citiram, u Hrvatskoj i Slavoniji vlada kao apsolutni kralj. Kuen Kedervari, eksponent mađarske kolonialističke politike, dolazi na dužnost bana s ciljem razbijanja cjelokupne hrvatske političke obave. Njegove metode su poznate: smanjivanje broja izbornih potreba, pooštravanje saborskih poslovnika te oslanjanje srpsku manjinu. Ta kolonialistička politika, shvaćanje vanjske Hrvatske kao teritorija koji vode do Rijeke, tada za Mađare njihovog grada Luke, vidjeli je u gospodarskoj politici. Primjerice, izgradnja željeznica provedena u mađarskom interesu spojanja Alfolda, velike mađarske ravnice i Rijeke na Jadranskoj obali. Tako dolazi do razvoja Rijeke i Riječke luke, dok Bakar i Senj ostaju u željezničkoj izolaciji i počinju stagnirati. Isto tako, 1894. godine nametnut je mađarski kao predmet u školama. Slijedi pitanje kako je u toj za hrvatske zemlje nepovoljnoj političkoj situaciji Kršnjavi uspio provesti svoj plan formiranja hrvatskih institucija i oblikovanja kulture, te da utkati u svijest hrvatskog bića i tako prikazati hrvatski identitet. Ubrzo nakon dolaska Kuen Kedervarija, Kršnjavi 1884. godine politički raskida sa Strossmayerom, te pristaje uz unionističku narodnu stranku, da bi ga 1891. godine Kuen Kedervari imenovao odjelnim predstojnikom za bogoslovlje i nastavu. Kršnjav je navodno kako je to imenovanje Kuenu bilo namjera već 1884. godine.
Nakon 5 godina provedenih na ministarskoj dužnosti od 1896. Kršnjav je umirovljen, potaknut događajem paljenja mađarske zastave. Njegovo političko djelovanje, pristupanje u komunističku narodnu stranku 1984. može se tumačiti kao politički pragmatizam, što potvrđuje pismo Ivana Meštrovića upućeno Vesni Gojbić u svibnju 1960. godine, a koje donosi razgovor Meštrović-Kršnjav. Citiram. U tim našim razgovorima pitao sam ga kako to da on može biti Mađarom, a ne Srećanić, i kako to da je mogao biti šef poluštolje nastave pod pojnom Federalima. On se na ovo nije uvrijedio, nego mi je gotovo očinski počeo tumačiti kako su i zašto oni, toliki Hrvati njegove generacije, pristali da surađuju u pojmovnom režimu, jer da je to bio jedini način da se bar nešto učini i sačuva za hrvatstvo, jer je Pojen pronašao jak oslonac kod pravoslavnog elementa u Hrvatskoj i podršku protiv hrvatskog nacionalizma. Kraj citata. Kršnjavijevo uočavanje političke realnosti, čega proizlazi i njegov već spomenuti pragmatizam, vidimo u citatu iz nedatiranog pisma koje je nastalo 1895-96. godinu. Citiram, svi oni koji misle da je Mađarska u Hrvatskoj imala u svim odnosima nekog sigurnog prijatelja i saveznika, očiti su glupani. Kraj citata. Slijedom korespondencije Pojen Kršnjavi može se naslutiti da je njihov odnos bio pisan i da je Kršnjavi poznavao dobro Pojenov narav i političke ambicije, koji 1903. postaje ugarski ministar predsjednik prvi put, ali 1910. do 1912. godine drugi put. Kršnjavi je unutar tog uskog prostora stvarao pogodne trenutke za realizaciju svog plana. Iako Pojen nije bio protiv napretka, kako kaže Kršnjavi, već njegovo poimanje napretka bilo je uskogrudno i politički zacrtano. Citiram, rekao nije da mnogo žali što ćemo izgubiti, ali njegov autoritet koji je prema gore poljuljan zahtjeva tu žrtvu. Osim toga, on je glavni odgovorni, pa samostalnu politiku prema gore ne može podnositi. Dolje to nije tako osjetljivo, tu će me uvijek i svuda braniti i štititi, ali na gore to ne ide. Glavno Dragutinu Pojen Federvariju očito da neke mjere odgovaralo djelovanje Kršnjavu kao odjela predsjednika. Citiram. Da, vidite, vi ste mnogo toga pokrenuli, čak i suviše. Zemlja mora malo počivati. Jedan predah mora nastati i zato ne bi bilo dobro da vi ostanete. Reklo bi se da ste se zamorili. Kraj citata. Rad Isa Kršnjava kao odjelnog predsjednika u razdoblju od 1891. do 1896. godine bio je, kako je već ranije spomenuto, pomno osmišljen i proveden. U relativno kratkom razdoblju, od svega 5 godina, učinjeno najviše za hrvatsku školsku kulturu. Tada se dodjeljuju stipendije za školovanje te za studiranje unutar i izvan države, te se izučava organizacija školstva i nastave u stranim zemljama, primjerice Švedskoj i Norveškoj. Prema uzoru stranih razvijenih školskih sustava nastaju planovi za njihovu primjenu u Hrvatskoj. Također dolazi do izgradnje modernih školskih zgrada, najljepši primjer je školski forum u Zagrebu, čime je uslijedilo potpuno osuvremenjivanje hrvatskog školstva kao preduvjet za daljnji razvoj Hrvatske. Utjecaj na oblikovanje hrvatske likovne scene, koja je Kršnjava kao slikara posebno zanimala, vidimo iz njegove korespondencije s istaknutim umjetnicima, primjerice Meštrovićem, Bukovcem, Mašićem itd., kao i utjecaj na izgradnju Zagreba. U vrijeme kada se Zagreb pretvara moderni grad, koji u uzoru prati glavni grad monarhije, Beč, Kršnjavi počinje politički i kulturno djelovati, te predlaže razne urbanistička rješenja. U pojedinim promišljanjima odmiče se od bečkog uzora, te nalazi uzore sa rebekom i talijanskim domaćim gradovima, koje planeri grada tada nisu prihvatili. To je vrijeme urbanističke preobrazbe megalopolisa svih europskih gradova koje Zagreb prati. Te suvremene ideje prenesene su na tada mali format Zagreba, koji postaje modern grad, glavni grad trojedne kraljevine, a ne samo prolazna logistička točka željeznice prema Rijeci. Jedan od velikih urbanističkih kulturnih projekata koji je Kršnjavu, citiram, veoma zanimao za citata i dao mu je veliki doprinos izgradnje zgrade Zagrebačkog Hrvatskog narodnog kazališta, čiji je dovršetak obilježio dolazak kralja u Zagreb i u konačnici rezultirao odstupanjem Kršnjavu s dužnosti odjela predsjednika za bogoslovje i nastavu. Čin zapaljenja mađarske zastave, zbog koje Kršnjavi postaje kultus šef i miroje, simbolički zaključuje 19. stoljeće i otvara put novim političkim idejama. Potaknuta tim događajem izrečena rečenica Pojen Federvarija upućena Kršnjavome, citiram, sada odlazite s velikim uspjehom i čuvat ćete se za budućnost, koja je citata bila gotovo proročanstva.
tema je naravno vezana za Kršnjavijevo djelovanje u Hrvatskom saboru. Evo ja ću samo o proletiti kroz Kršnjavijevo saborsko djelovanje i istaknuti neke ideje koje u tom smislu zastupao. Isidor Kršnjavi ušao je u Hrvatski sabor na listi Režimske narodne stranke 1884. godine kao zastupnik Brodskog izbornog kotara. U još 2 mandata bio je izabran kao zastupnik kotara Bošnjaci 1887. i 1892. godine. Svoj prvi mandat nije do kraja sjedio u Saboru jer je od 1886. pa do kraja saborskog zasjedanja u svibnju 1887. koristio dopust za studij prava u Beču. U svom trećem posljednjem zastupničkom mandatu bio je i član vlade, odnosno bio je na funkciji predstojnika odjela za bogoslovlje i nastavu, pa je zapravo u saborskom zasjedanju prisustvovao uglavnom u toj funkciji. U svim zastupničkim mandatima Kršnjavi je bio aktivan član Sabora, bio je biran u različite važne saborske odbore, odbor za bogoslovlje i nastavu, odbor za trgovinu, obrt, komunikacije i javne radnje, verifikacijski odbor, odbor za sastav saborskog poslovnika, proračunski odbor i sl. Bio je član jednog važnog ad hoc odbora. Taj odbor bio je sastavljen kako bi se prihvatio, odnosno modificirao ili odbacio prijedlog Erazma Bačića i grupe zastupnika koji je podnesen Saboru u listopadu 1889. godine, a sadržavao je prijedlog da se saborskom adresom istakne zahtjev da se Dalmacija združi s kraljevinama Hrvatskom i Slavonijom. Na to ću se ukratko vratiti nešto kasnije. Kršnjavi je bio biran za zastupnika u Donji dom zajedničkog, odnosno Ugarskog sabora i to u mandatu od 1884. do 1887. i 1887. do 1892. A kada je izabran za predstavnika odjela za bogoslovlje i nastavu, od njega se tražilo da taj zastupnički mandat položi, što je on učinio. Kao zastupnik kotara Brod Bošnjaci podnosio je različite interpelacije na vladu kojima je tražio odgovore i zalagao se za rješavanje nekih gorućih pitanja tog područja. Dakle, za Brodski kotar vodio interpelaciju u kojoj upozorio da neke općine plaćaju veći iznos za župništvo od brodskih građana, smatrajući to nepravdom i zahtijevajući da se to ispravi. Vodio je interpelaciju u kojoj imao problem nekih općina vezano uz izgradnju željezničkih nasipa koji je uzrokovao opasnost od poplava, tražeći da se osiguraju sredstva za čišćenje već izgrađenih kanala za odvod te vode, ali i za izgradnju novih. Pozabavio se i pitanjem vodenica na Savi koje su zbog prometnih, tj. parobrodarskih linija često njihovi vlasnici morali uklanjati. Time im se nanosila golema šteta, te je Kršnjavi predložio da ih se otkupi i da se na taj način vlasnicima nadoknadi šteta. Za izborni kotar Bošnjaci njegove interpelacije su također se odnosile na sličnu problematiku, ponajviše na prometu, to jest na ceste, koje su na tom području bile vrlo loše i slabo izgrađene. Upozorio je tako na probleme, na primjer, općine Otok, koja nije bila spojena zidanom cestom s općinom Privlakom, pa su tamošnji stanovnici trpili velike štete jer nisu mogli svoje proizvode jeftino i praktično kretiti u Vinkovce na prodaju. Slična je situacija bila između još nekih općina, a naravno slične su bile i posljedice. U svojim interpelacijama upozorio je i na problem uništavanja mostova u pojedinim općinama Bošnjačkog kotara zbog prijevoza teških stabala iz tamošnjih državnih investicijskih šuma, tražeći od vlade da donese uredbu u kojom će obvezati sve one koji se koriste tim mostovima da plaćaju za njihove održavanje, a ne kako je bila praksa do tada da to čini samo općina. U posljednjim interpelacijama iznio je probleme pojedinih općina vezane uz česte poplave na tom prostoru, koji su pretvarali pašnjake u baru, što je štetilo stočarstvu, od kojeg je taj kraj živio, te je tražio da se izgrade kanali za odvodnju te vode, a predlagao je i popravke i izgradnju nasipa. Važno je ove interpelacije spomenuti jer svjedoče o velikoj aktivnosti Kršnjavoga kao zastupnika određenog kotara, s obzirom da da mnogi zastupnici nisu bili tako aktivni kao što je to bio Kršnjavi. U ovoj interpelaciji on je podnosio uglavnom u prva svoja 2 mandata saborska, jer je u trećem bio član vlade, pa je zapravo kao takav
on mora odgovarati na interpelacije drugih zastupnika. Najveći dio svog saborskog djelovanja kao i osobnog interesa Kršnjav je posvetio preobrazbi obrazovnog sustava u kraljevinama Hrvatskoj i Slavoniji. Prije nego što je postao zastupnik odjela za bogoslovlje i nastavu, bio je član saborskog odbora za bogoslovlje i nastavu i putem tog odbora predlagao je nove zakonske osnove kojima je nastojao poboljšati cjelokupni obrazovni sustav na tom prostoru, znači od same nastave do položaja učitelja, odnosno profesora. U tom smjeru nastavio i kada je postao predstavnik odjela za bogoslovlje i nastavu. Opozicija je često kritizirala njegove prijedloge i poteze, ali je Kršnjavi argumentirano i teoretski i praktično branio svoja nastojanja. Potvrdu za dobro obavljen posao dobivao je uglavnom izvan domovine, odnosno iz austrijskog dijela monarhije, ali i iz nekih europskih zemalja, čime se znao pohvaliti i u Saboru. Opozicija, napose Srpska samostalna stranka, ipak je dobila, a stavit ću pod navodnike to, potvrdu za svoje kritike na račun Kršnjavoga i njegove obrazovne politike, i to u demonstracijama koje su se odigrale prilikom dolaska cara Franje Josipa u Zagrebu u listopadu 1895. godine. Naime, Pavle Jovanović, prvak Srpske samostalne stranke i urednik Srbobrana, često je iznosio kritike na rad i Kršnjavog i čitavog odjela za bogoslovlje i nastavu, optužujući ih ponajprije zato da na sveučilištu omogućuju propovijedanje ekskluzivnosti hrvatskog naroda, hrvatske kulture, hrvatske prosvjete i sl., a da se zanemaruju Srbi i da je sveučilište zapravo upereno protiv osjećaja srpskog naroda. Kako je sveučilišna vlast imala glavnu ulogu u demonstracijama, a osim mađarske zastave stradala i Srpsko-pravoslavna crkvena općina, koji su polupani prozori, za Jovanovića je to bio znak potpunog poraza Kršnjavljeve obrazovne politike. Iz Kršnjavljeve reakcije očitovalo se i razočaranje tim događajima, ali i sumnja u vlastiti rad i postignuća, ali ta reakcija najvjerojatnije zapravo bila rezultat nagovještene odluke bana Huena Hedervalja da će za njih glavni krivac biti upravo on, Kršnjavi, i da će on jedini iz vladajućih struktura snositi posljedice. U ožujku 1896. u dogovoru sa banom Kršnjavi je sam podnio ostavku na mjesto predstavnika odjela za bogoslovlje i nastavu, ali je do kraja saborskog zasjedanja ostao zastupnikom. Na kraju bih se još ukratko osvrnula na neka politička stajališta vezano uz državnu pravnu problematiku koja je Kršnjavi iznosio u svojim saborskim govorima i koja je drugačije naglašavao. Državno pravno pitanje prema njegovom stajalištu bilo je riješeno temeljnim nagodbenim zakonom. Hrvatska i Ugarska su jedna država i to država Ugarska, u kojoj su i Hrvati i Mađari ugarski državljani. Odbio je mogućnost osamostaljenja Hrvatske i Slavonije, smatrajući ih premalenima da bi mogli očuvati tu samostalnost, jer bi postale žrtvom jedne velike vojničke vlasti. Usto jedinstvo sa Ugarskom po njemu je bilo i preduvjet za napredak Hrvatske, jer se iz vlastitih sredstava Hrvatska ne bi mogla sama financirati. Nagodbu je smatrao glavnim zakonskim okvirom unutar kojeg bi trebali djelovati hrvatski političari ako žele ostvariti duhovni i materijalni napredak svog naroda. Pravo Hrvatske i Slavonije na Dalmaciju nije osporavao, tu se sad vraćam na njegovo sudjelovanje u ovom odboru koji sam spomenula, znači vezano uz prijedlog koji su podnijeli Erasmo Bačić i grupa zastupnika o tome da se preda zahtjev Vladaru da se Dalmacija združi sa Hrvatskom i Slavonijom. Dakle, on pravo Hrvatske i Slavonije da Dalmaciju nije osporavao, ali je smatrao da nije trenutak da se zahtjeva njezino pripajanje, smatrajući da za to ne postoje realni uvjeti, to jest da na to neće pristati ni većinom Carinskom vijeću, niti sama Austrija zbog svojih strateških interesa. Osim toga, upozorio je i na to da se u obzir moraju uzeti još neke realne okolnosti, kao što su velike razlike između života u Dalmaciji, Hrvatskoj i Slavoniji, iz čega je proizlazio i različiti karakter stanovništva tih zemalja, iako je ono pripadalo istom narodu. Također je smatrao da su po geografskom položaju te zemlje vrlo različite, pa Dalmacija prirodno naginje Italiji, a Hrvatska i Slavonija imaju geografsko jedinstvo sa Podunavljem.
jednim citatom iz Kršnjavijeva saborskog govora u kojem se možda najbolje očituje njegova politička stajališta vezana upravo uz državnopravnu problematiku. Citat. Dakle, ja od bojazni koja dolazi iz sna patriotičkog osjećaja za moju domovinu, želim da se na postojećem državnopravnom temelju i u postojećem državnopravnom obliku ništa ne mijenja, nego da se u okviru ovom, na temelju potpunog sklada s mađarskim narodom, nastoji koliko je moguće više raditi za materijalni i duševni napredak našeg naroda. Zahvaljujem. Zahvaljujem kolegici Marijani i molim doktora Stefana Markovića da uzme riječ. Doktor Marković će govoriti o Kršnjavijevom odnosu prema pojedinju Austro-Ugarske monarhije na tzv. koncepciji Velike Austrije. Hvala Zlatko, dan svima. Ja ću se sad uklopiti u političke priče. Poznato je da je Kršnjavi imao šaroliku karijeru u političkom smislu. Kao gledišta u politici oblikovao u Strossmayerovoj seriji, a zatim se uvrstio u kolo onih članova hrvatske elite koji su se okupili oko bana Kujna i imali udjela u upravnoj moći. Nakon pada s mjesta sekcijom šefa u zemaljskoj vladi, obnovio svoju političku aktivnost prekinutu izlaskom iz zemaljske vlade, kad se priključio pravašima, odnosno onoj skupini pod vodstvom Josipa Franka, koja uz određene interne sukobe među pojedincima uspješno prevladavala početne slabosti izazvane velikim raskolom stranke prava, oslonivši se na jedinstvenu pravašku baštinu, čime je zauzela značajnu ulogu u hrvatskoj politici. To je bilo vrijeme pada mađaronskog režima i rasapa do tada vladajuće narodne stranke i njenih lamerata, odnosno jačanja hrvatsko-srpske koalicije s vizijom provedbe južnoslavenske politike kao i priprema Austro-Ugarske za aneksiju Bosne i Hercegovine, koju su nagovještavali promjenu dotadašnjih odnosa u političkom životu na području Banske Hrvatske, ostalih hrvatskih zemalja, vojne monarhije i dijela susjednih zemalja. U tom je kontekstu Kršnjavi bio među strajnim zagovornicima okretanja hrvatske politike prema Vijeću i recipročno poticatelja aktivnije politike monarhije na Balkanu, kojom bi se ne samo jačala njena održivost, nego i proširila uloga jedne od europskih velesila. Pogledi koje je Kršnjavi intenzivno objavljivao u javnosti podudarali su se s onima koji su iznosili pojedini visoki državni i vojni dužnosnici u austrijskoj polovici monarhije, ujedno je s njima bio i u izravnoj korespondenciji. Riječ je o heterogenoj skupini iz redova diplomacije u vremenu ministra vanjskih poslova Herentala, zatim najjače austrijske stranke kršćanskih socijala, visokog časničkog zbora, plemstva i, na posljedku, pripadnika kruga oko prestolog nasljednika Franje Ferdinanda, koji su svaki za sebe bili u kontaktima s hrvatskom stranom, poglavito s Frankom i Kršnjavim, ali i nekim drugim osobama s kojima su pretresali Hrvatsku ili kako se to ipak realno govorilo tada južnoslavsko pitanje. Zajednički nazivnik njihova nastupa bilo je oblikovanje jedne snažnije i regeneriranije podunavske monarhije, a u nekim prigodama koristio se pojam dosta proturječan velike Austrije, koji zapravo nije bio novost, jer se već koristio za vrijeme neoapsolutizma i za vrijeme prestolonasljednika Rudolfa, i to poneprije nakon vojnih poraza monarhije koji su tražili definiciju dotadašnje politike. Svi su oni time zapravo nastojali, svaki na svoj način, prevladati brojne slabosti zajednice naroda pod Habsburškom dinastijom i položiti temelje državi koja je trebala zauzimati istaknuti mjesto u budućnosti starog kontinenta. Na početku 20. stoljeća to je značilo da su jednostavno povlačenjem reformskih poteza zaustaviti nastavak produbljivanja unutarnje krize Austro-Ugarske i odbaciti bilo kakve kompromise u korist protivnika ili suparnika monarhije. Tako je gledište bilo osobito vidljivo u pitanju zastupanja državnih interesa u istočnoj Europi, nalasnitu u pogledu aneksije Bosne i Hercegovine, kad se upravo iz spomenutih redova odbacivalo popuštanje pred unutarnjim i vanjskim otporima, kad se govorilo o preispitivanju dualističkog ustrojstva, te konačno, ono što je bilo važno, nadzoru iridentističkih pretenzija koje su tada bojale u samoj monarhiji.
Kršnjavi je svoj ulazak u Frankovačku, ili točnije rečeno Starčeviću u Hrvatsku stranku prava, protumačio sljedećom izjavom koju objavio javnim glasilima, sad ću ja citirati jer je također na određeni način kontroverzno. Onog dana, kaže on, kojega kod otvorenja parlamenta na Kraljevskom dvoru u Budinu carska zastava, to je ona crna žuta, nije bila izvješena, jer je Košut dolazio u dvor, misli se na drugog Košuta, onog dana je meni pred očima svanulo veliko svjetlo koje sada postaje zbiljom. Ovdje je Habsburg, ondje je Košut. Onaj dan kad su prijatelji Košutovi u Beogradu izjavili da mora Habsburg izaći iz Bosne, mogao je svatko da jasno razadere. Da se velika Hrvatska dade pomisliti samo u Velikoj Austriji. Ja mogu da razumijem mađarski imperializam i podupirao bih ga ako Austrija neće da vodi imperialističnu politiku, ali s jednom Ugarskom koja hoće da se degradira na jednu balkansku državu, ne želim imati nikakvoga posla. Živjela Habsburška premoć na Balkanskom poluotoku. Kraj navoda. Zbog te izjave dobio odmah etiketu zagriženog zagovornika Velike Austrije ili tuđinske austrijanštine i ujedno epitet običnog bečkog špijuna, to je pijuna koji je zadužen za manipuliranje sa hrvatskom politikom. Njegovo pristupanje dijelu protiv jugoslavenskih pravaša popraćeno je ocjenom da je stranka tada dobila novog ideologa u starom ruhu koji usmjeravao njen brod suprotno onom pravcu koji određivao vrh hrvatsko-srpske koalicije. Tako su ga prikazivali neki suvremenici, poglavito politički protivnici skloni beogradskim strujanjima, a nepravedna nesklonost prema njemu dobila na težini osobito nakon sloma Habsburške monarhije i prelavi jugoslavenske koncepcije. Premda je za dio mlađih generacija, napose njegovih studenata i dalje ostao nenadmašni uzor unutar profesora. Kršnjavi je u stvari tada nastoje zagovarati, kao i frankovački pravaši, ideju o cjelovitosti Habsburške monarhije koja je ujedno mogla omogućiti cjelovitost Hrvatske u njenom okviru. Tako gledište isto nije bila novina za pravaše, jer su oni u svom programu iz 1894. umetnuli odredbu o ostvarivanju hrvatskih ciljeva u okviru monarhije na temelju lojalnosti dinastije, što je na određeni način trebalo omogućiti stranci da bude sposobna za vlast u danim okolnostima. Prekretnica nastaje s otvaranjem mogućnosti promjena odnosna snaga slijedom produbljivanja austrijsko-mađarskih trzavica, uopće stalnim jačanjem nacionalizma u svim sferama monarhije, međunarodnim zaoštravanjem i da kako promjenama u hrvatskoj politici izazvanima pojavom novog kursa. Valja osobito istaknuti da je u tom kontekstu Kršnjavi nasuprot drugih političkih skupina iz redova hrvatsko-srpske koalicije izbjegao bilo kakav oslonac na Kraljevinu Srbiju ili integralno jugoslavenstvo, izbjegavajući kritičko vrednovanje tih pitanja koje su u tadašnjem ambijentu imali svoje zastupnike neki dio prava. S druge strane, prirodno se zbog krize dualističkog mehanizma otvara put povezivanja s večnim čimbenicima, ne toliko s onima u Budimpešti, odnosno s onim krugovima koji su bili spremni za razgovore o unutarnjem preustrojstvu monarhije. U vezi njegovih pogleda najčešće se spominje trijalizam. Da kako ta forma nije bila jedino rješenje. Njome bi se dobila 3 ravnopravna politička žarišta u monarhiji, odnosno 3 države, ali bi ostali prikraćeni svojim nacionalnom životnom porivu neki drugi narodi monarhije, u prvom redu Slovaci, Poljaci, Česi i Rumuni, čime bi ostalo otvoreno i dalje nacionalno pitanje. Stoga se i po Kršnjavom boljim smatrao federalizam po narodnim jedinicama, to je načelo koliko naroda, toliko saveznih država. Kod toga narodne manjine ne bi imale pravo na državnost, ali bi se izišlo u susret njihovim kulturnim, vjerskim i naravnim zahtjevima. Federalizmom bi doduše bila isključena prednost pojedinih naroda pred drugima, ali bi stanoviti nadnarodni središnji čimbenici i organi koji bi vezali ove savezne jedinice bili plaćeni, prošireni i od veće važnosti nego je to bio slučaj kod dualizma, odnosno nego što bi to bio slučaj kod trijalizma. Ali u slučaju ove federalizacije opet bi sve hrvatske zemlje imale sačinjavati jednu jedinicu kao kod trijalizma, pa bi Hrvatska u tom slučaju postigla posebnu važnost u odnošaju prema ostalim saveznim zemljama. Iz toga možemo vrlo jednostavno zaključiti da Kršnjavi nije nikada mislio na utapljanje u jednu centraliziranu Austriju koja bi prevladavao njemački faktor, nego na koncepciju ravnopravnih država sa zadovoljenim materijalnim gospodarskim interesima. U prilog zaokretu prema Beču išla je ustrajnost Kršnjavog u pogledu ideje monarhije,
odnosno legitimističkog gledišta, da je dinastija bila po njemu prva veza po kojoj postoji već neko jedinstvo između rasparčanih hrvatskih zemalja. U dinastiju se polagala nada da će ih ona povezati. To nije bio izraz sentimenta, nego vjera u pravo i povijest kao podloge za ispunjenje hrvatskih političkih težnji s glavnim ciljem državnog sjedinjenja hrvatskih zemalja. Nadalje, očekivalo se i uvođenje općeg prava glasa koje na monarhijskoj razini trebalo preispitati dotadašnje dualističke odnose, a na hrvatskoj sceni otvoriti vrata upravljanja upravo pravoškoj stranci kojoj on pristupio. I on je u skladu sa svim razlozima, zato je ovo da ta stranka čiji član mora postići većinu i imati udjela pri vlasti da bi mogla aktivnije djelovati. Tako je zaključio, bezizgledno stranke da ikada dođe na vlast i uzrok svih razdioba unutar stranke Pravoški, što je svakako bilo ispravno u pogledu Frankovaca i zastupanja njihovih političkih ciljeva. Tako kratko izgledala politička misao Kršnjava u vremenu u kojemu sam ga ja sagledao. Bez obzira na to što isto iz različitih političkih kombinacija i što su prevladale druge koncepcije, njegove prvorazredne ideje zaslužuju biografsku pozornost po prilog temama i raspravama koje su mnogome ostale i do danas sporne, a njegove rasprave možemo još uvijek čitati kao izraz prominentnog predstavnika onih mislitelja koji su konstantno pokušavali razmatrati nove političke strategije radi lakše plovidbe između stila i harema. Hvala vam na pozornosti. Dame i gospodo, hrvatska historiografija je sve donedavno, pa čak od nekih autora i danas, izraz Kršnjavog definirala vrlo neobično. On je za historiografiju i publicistiku ostao liberal, mađaron i frankoklerikalac. Ima nešto u tim etiketama, sve on to bio je liberal, bio je mađaron, samo se to ne zaboravio da su mađaroni su tako bili liberali. Bio je Frankovac, samo se zaboravio da su Frankovci liberali. Je li bio klerikalac, moglo bi se reći da je i to bio, ako se uzme obzir da je pomogao pri stvaranju fuzije Staševićeve Hrvatske stranke prava i kršćanske socijala okupljenih oko novina Hrvatske. No, ako je riječ o Kršnjavi, ako je riječ o etiketama, puno je za jednog čovjeka. Isidor Kršnjavi je pripadao svom aktivnom političkom životu dvijema stranke. Narodnoj, ili popularno zvanoj mađaronskoj, koji je pripadao punih 38 godina. Bio je član Frankovačko-pravaške stranke, Staševićeve Hrvatske stranke prava, od 1906. godine do 1910-1911. godine, ovisno o tome što smatramo njegovim formalnim izlaskom iz te stranačke grupacije. Dakle, Frankovac je bio otprilike toliko dugo koliko je bio i na čelu odjela za bogoškovu dinastiju. Njegov ulazak u redove frankovačkih prvaša počeo jednom najavom u novinama da se želi 1906. godine na saborskim izborima kandidirati u Varaždinu za saborskog zastupnika. Iako ta vijest nije bila točna, to je bio nagovještaj da će Kršnjavi promijeniti političku boju i da će ući u političku arenu sa Frankovcima na jedan drugačiji način nego što je to radio dok je bio u vladajućoj strukturi i dok je bio, kako rekao, mađaron. Njegov ulazak u stranku bio je pomalo neobičan jer je primjen uz aklamaciju u rujnu 1906. godine poslije jednog govora Josipa Franka u kojem je on najavio da Kršnjavi želi postati član stranke, ali isto tako on je vjerojatno bio jedini pravaš koji je položio svojevrsnu pricelu na program stranke prava. U svom političkom djelovanju kao Frankovac Kršnjavi nije zauzimao nikakvu važnu funkciju u stranci.
Jedino zbog njegovog velikog političkog iskustva, koje je stekao još u 19. stoljeću, bio je kooptiran klub Starčevića Hrvatske stranke prava. Ali to je više bilo počasno i više da bude blizu nekih informacija koje bliže oltaru, te bolje nisu čuje, tako i kršćan je bio bliže saborskim zastupnicima da može djelovati sa svojim savjetima i njihovu akciju u parlamentarnom životu. Od brojnih akcija koje je on poduzeo kao Frankovac, ne smije se zaboraviti da je njegovo oštro pero bilo uvijek u funkciji njegovih političkih ideja, tako da u onošnom tisku, pogotovo Frankovačke konvencije, vrvi njegovim člancima. Isto tako njegovi politički protivnici su bili nemirstvi, on je za njih bio naprosto crvena krpa. Kad bi god kršnja bi nešto rekao onako je bio biljan s nekim političkim u Hrvatskoj, to su odmah novine donijele najčešće sa negativnim konotacijama. Njegovo stupanje u Frankovačke redove, kako se nije moglo sporiti drugačije, onda se govorilo da kako jedan takav čovjek kao što je on, jedan finansirani mađaron, može uopće se usuditi da uđe u jednu političku stranku koja je trebala nasljedovati jednog Antu Starčevića koji je bio u žestokoj opori prema politici koju su vodili mađaroni. Jedan od glavnih krimena koji se često kao mantra ponavljala kroz omorni tisak je bila ta da je uništio hrvatsko školstvo na Rijeci i eto taj zlotvor je napravio jednu gimnaziju na Sušaku koju se ja čudim danas kako će moglo tako nešto napraviti da se ne moglo hrvatskog školstva. Imat ćemo i na referati od toj gimnaziji da ćemo vidjeti da možda i nije bilo tako kako su njegovi suvremenici tvrdili. Kao Frankovac nije uspio ponovo ući u Hrvatski sabor. U doba banovanja bana Pavla Rauha, sina istog ovoga bana zapadnih skupina Hrvatsko-Ugarska nagodba, kandidirao se u Zagrebu 1998. godine na izborima. Protiv kandidatom je bio Đuro Šurmin, ugledni sveučilišni profesor i političar iz Hrvatsko-srpske koalicije, no nažalost Kršnjan je postao kratkih rukava, nije bio izabran, ali zbog afere koja se dogodila nakon izbora sa umirovljenjem Đure Šurmina, bio je optužen da je on kriv što je Šurmin došao u penziju, ali Kršnjan s tim nije on naravno nikakve veze. Ali kad se na nekoga lijepe negativne etikete, onda je zapravo jedna od tih bila samo još potvrda da sve što mu se pokušalo negativno natkovariti, zapravo i nije trebalo imati nikakvo realno utemeljenje. Razdoblje banovanja bana Rauha bilo je obilježeno neustavnim banom. To znači da za vrijeme tih 2 godine, 1908-1910 godine, Hrvatski sabor nije funkcionirao. Nije se sastajao, to odlukom samoga vladara. Naravno, ta odluka je bila potaknuta od političkih faktora u Hrvatskoj, prije svega samoga bana. Ali, usprkos toga, Frankovci su smatrali da je to pogodno vrijeme da se konačno nešto napravi za Hrvatsku. Malo prije Dr. Matković govorio o koncepciji Velike Austrije. Frankovci su bili za tu koncepciju, bili su za takozvani okvir da se hrvatske zemlje ujedine, ostanu unutar preustrojene monarhije. Čudovim rješenjem da su bili odlučni ostati u evropskom civilizacijskom krugu. Za razliku onih drugih koji su smatrali da treba sačuvati monarhiju, ali su pri tome zaboravili da će i izaći iz Evrope. Pa možda bi sve nas reći ovako, ne bez ironije, da je jugoslavenski eksperiment bio najduži put od povratka, izlaska i povratka u Evropu. Sam Kršnjan je tih godina bio čak i upetljan u neke sudske procese. Ne svojom krivicom. Kada je Scotus Jaton, Sitom Motom, navodni prijatelj Austro-Ugarske monarhije, bio je prijatelj toliko koliko je to odgovaralo interesima Britanskog imperija, napisao svoju brošuru Apsolutizmus Kroacije. Evo ja ću vam pokazati ovako in vivo, da nisam osobito sklon. Hvala na ovoj prezentaciji. Kršnjan je se kao vaši Frankovac osjetio polugran da mu odgovori. Sitom Motom koji je bio dobro informiran o odnosima o monarhiji, informacije o Hrvatskoj nije primao iz prve ruke, nego su mu to davali ljudi koji su bili na suprotnim pozicijama od Frankovaca i Kršnjanoga, ljudi koji su bili okupljeni politički u Hrvatsko-srpskoj koaliciji. Ono što je Sitom Motom u toj brošuri pokazao jest veliko nerazumijevanje unutarnje hrvatske politike, ali odlučeno u tome da dijeli političke packe. Vladavinu bana Rauha u 7 točaka je proglasio neustavnom. Samom bana je nazvao, malo čudno, ali vjerojatno je to u britanskom stilu, da je to eksponent mađarske politike. Apsolutno točno. I Kršnjan je to odgovorio. Svi hrvatski banovi od Hrvatsko-Ugarske nagodbe su bili eksponenti mađarske politike, jer su na tu čast dolazili ljudi koji je predlagao mađarski ministar predsjednik, a potvrđivao vladu. Prema tome, bili su eksponenti, drugačije se nije moglo biti hrvatski banovi.
u uvjetima postojanja dualističkog sustava i subdualističkog rješenja sa hrvatsko-ugarskom nacijom. Osma točka u kojoj se citom vodstvom oštro pominjala situacija u Hrvatskoj bila je vezana za tzv. veleizdajnički utjecaj. Ja neću ulaziti u tu problematiku, to je dosta kompleksna stvar i moglo bi tu biti zapravo puno više materijala za neke pravnike koji bi to mogli sa pravne točke gledišta razlučiti. Ja jedno mogu reći da je očito sudbina sudskih procesa su često puta opterećeni političkim razlozima. I taj proces jako imao svoje duboka pravna utemeljenja, imao i političku konotaciju. Prije svega bila je riječ o vremenu kada se Austro-Ugarska odlučila za aneksiju Bosne i Hercegovine, što je izazvalo ne samo unutarnje probleme u državi, nego imalo i međunarodne implikacije. Da stvar bude nezgodna za Frankovce, oni su zapravo jedna politička opcija u Hrvatskoj bili koji su podržavali sudski proces jer su znali da jedan određeni dio srpskih političara u Hrvatskoj doista djeluje u interesu Kraljevine Srbije, širi velikosrpsku propagandu, zapravo je željela srušiti Habsburšku monarhiju, njegov ruševima, stvoriti veliku Srbiju ili jedan lažni oblik eufemizam jugoslavensku državnu zajednicu. Naravno, kad je riječ tu, prije svega su bila braća Privičević, Svetozar, Valerijan, Adam i Milan Privičević. Nitko, barem ja nisam našao čak i u suvremenim zapisima, ne osporava da je statut Slovenskog juga koji je sastavio Milan Privičević kao časnik srbijanske vojske, a ranije kao hrvatske vojske iz koje je dezertirao, sastavio, evo ja ću vam pokazati, jedan ovakav primjerak se nalazi i ostavštvu Izidora Kršnića. Niko ne osporava da je to autentično. Samo interpretacije od 1918. do 1990. godina prošlog stoljeća to se tumačilo ne kao neke revolucije za rušenje monarhije, nego kao jedan pokušaj ujedinjavanja jugoslavenskih naroda. Sve je stvari interpretacije. Kršnjevi u svom odgovoru na optužbe koje su bile utarne na njega, da je on, zajedno sa strankom, jedan od onih koji su sastavili optužnicu protiv onih koji su bili optuženi za izdaju protiv Austro-Ugarske monarhije, vrlo je lako mogao odgovoriti. Naime, na Sarajevskoj noćnoj sjednici 1910. godine u travnju Mile Starčević, frankovački prezident koji je zajedno sa svojim istomišljenicima 1908. godine izašao iz Starčevićeve hrvatske stranke prava i stvorio svoju Starčevićevu stranku pravo, poznati historiografiju kao Miljenovci, pokazuje na Sarajevskoj sjednici ovaj dokument. To su dvije stranice koje je Hristo Kršnjani napisao i koje su navodno upotrebljene za pisane optužnice. Optužnica je ovdje, to je optužnica koju je sastavio Milan Privičević. Ja sam ga nekoliko puta pročitao, nisam našao niti jednu rečenicu koja bi se mogla odnositi iz ovog popisa Izidora Kršnjevoga sa onim što piše uopće. Možda sam krivo čitao, možda nisam bio dobro koncentriran ili možda nemam pravu optužnicu u rukama. Ono što Kršnjani na stranici 25 i na stranici 41 piše, moglo bi se dovesti u vezu sa revolučnim procesom, a možda i ne. Na prvoj stranici, ili Mile Starčević posjedao samo te dvije stranice, govori se o Šileru i njegovoj pjesmi Zvono. Na sli i blok. Zvono zvoni jedan za radost, jedan za veselje, kao kaže Kršnjani, a može pozivati i na Bog. Možda to ima veze sa revolučnim procesom. Na strani 41 Kršnjani govori o objedama koje je plemeniti Mirko Pisačić napisao u svojoj brošurici da je kralj, car Franjo Josip I, upoznat sa stvarima koje se događaju u Hrvatskoj u vezi revolučnog procesa. Kršnjani i to odnose. Evo, bez obzira na to što je vrlo teško utvrditi je li Kršnjani doista imao svoje prste u pisanju optužbe kao što to historiografija često puta uzima kao zdravo za gotovo, može se reći da je to stvar koja je dvojbena i o kojoj bi trebalo molite napraviti istraživanja i vidjeti u čemu je zapravo bila riječ, osim ako nije bila riječ o običnom političkom računavanju u Hrvatskom saboru i među različitih političkih opcija. 1910. godine Kršnjani vidjeći da njegova frankovačka stranka dolazi u opasnu zonu, da će se urušiti zbog loše godine financija, poduzima jedan korak koji će tu stranku pretvoriti u historiografskom smislu u stranku klerikala. Njegovim zalaganjem dolazi do fuzije između socijalnog kršćana, vezani od novina Hrvatsko i frankovačke stranke prava. No, međutim, koliko se god on to zalagao, sama fuzija nije baš najbolje ispala za njega.
na izborima 1930. godine novovodstvo stranke u kome su znatno uvidjeli pripadnici bivše kršćansko-socijalne stranke, nisu bili voljni da kršćani bude njihov zastupnik. Drugim riječima, kršćan je lagano bio istisnut iz onih pozicija koje dodati novo stranci prava. 1911. godine u pravošnom tisku frankovačkog klerikalne provenijencije pojavljuje se sitna notica da kršćan je zapravo uopće i nije član stranke ili je sam izašao. Mada jedna formalna razlika oko toga nije bilo. Dakle, ta epizoda izbora Kršnjevoga s njegovim članstvom u Slavčevićevoj Hrvatskoj stranci prava zapravo nije bila slučajna. U jednom razgovoru 1918. godine kada ga je došao posjetiti dr. Ivo Pilat, koji je u to vrijeme također bio Frankovac, ali onaj bosanske provenijencije, zajedno sa nadvisokoštaverom biskupom Šarićem i Čirom Tuhelkom i mnogim drugim hrvatskim intelektualcima iz razdoblja prije Prvog svjetskog rata. Na pitanje koje se političke opcije, on kaže, Frankovci su mi dragi, mnogi se točkama slažem s njima, ali ne u onim najbitnijima. Pilat kaže, ja isto. Koliko su Frankovci cijenili svog nekadašnjeg člana, govori to da je Mile Budak u glasilu Hrvatske stranke prava, Hrvatsko pravo, 1927. godine napisao na veliki, vidljivi nekrolog u Izidoru Kršnja. Zahvaljujem na pozornosti. Ona se ispričavala, dakle, onda slijedi Jurek Krišto s temom pokušaj utjecanja kažnjavanja na hrvatsku politiku u Bosni i Hercegovini u vrijeme Austro-Ugarske aneksacije. Hvala lijepa. Sve vas također lijepo pozdravljam. Evo, ja bih samo možda ilustrirao donekle ono što je do sada o politici bilo razgovarano. Ja ću na neki način pokriti to područje kad je Iso Kršnjavi bio član Kršćanske stranke prava i kad je surađivao usko sa Josipom Frankom. Možda Ljubomiru jedna tema za budući rad. Je li se u tom vremenu Kršnjavi savijao ili kršio? A možda za razmišljanje svima nama. Dakle, Kršnjavi se u to vrijeme dakako puno zanimao za sudbinu Bosne i Hercegovine i nadao se ujedinjenju Bosne i Hercegovine s Banskom Hrvatskom te Dalmacijom i dakako ponešto nastojao oko toga. Bio je, razumije se, protiv politike novog kursa, protiv naprednjaka, slavenske i južnoslavenske ideologije i protiv politike hrvatsko-srpske koalicije. Pored poznatih pisama koja je izvinjivao s Franjevcima Hercegovačke Franjevačke provincije, fra Didakom Gutićem i fra Ilijom Lekićem, usput rečeno, kad slušate sve što je čovjek radi, kakve dužnosti je obsluživao, i onda kad znate da postoje dva sveska njegovih zapiska ili zapisa svojevrsnog dnevnika, i kad vidite da je u njima stalno riječ o posjetama koje ide i održava sa raznim važnim političkim, kulturnim ljudima, i to sve manje više u večernjim satima, i kad znate da je pisao toliko članaka, onda vam jednostavno nije jasno kad je čovjek našao vremena još da piše tolika pisma. A pisao je puno, jako puno. Dakle, u arhivu Franjevačke provincije u Mostaru pronađen je dokument od 9 stranica, vlastoručno pisan, naslovljen Bosanske razmirice.
a tiču se analize i ocjene političke situacije u Bosni i Hercegovini i franjevačke uloge u njoj, te nesporazuma koje su imali s nadbiskupom Josipom Štablerom. Evo, upravo je taj dokument temelj za moj članak, opširni članak, a danas ću reći samo nekoliko općenitih stvari. Kršnjavije je bio u Hercegovini 1906. godine, dakle u godini osnivanja Hrvatske narodne zajednice u Bosni i Hercegovini, i 1909. to jest godine kad je pobjedila franjevačka struja nad Štablerovom strankom, Hrvatskom katoličkom udrugom. U međuvremenu je nastojao privoljeti Franjevce da prihvate Štablerovu politiku usprkos njihove utemeljene ljutnje na nadbiskupa. I da kako ja sada samo na neki način zaključno reći sažetak njegova argumenta. Štadler je, Kršnjavije ponajprije zamjerio Štadleru. Zamjeruje po njegovu sudu nepotrebno antagoniziranje Franjevaca. Mislio je čak da bi bilo najbolje da je Sveta stolica ostavila samo Franjevce u crkvenoj organizaciji u Bosni i Hercegovini. Gotovo u svakom pismu fra Iliji Lekiću i fra Buntiću izražavalo je razumijevanje za franjevačku ljutnju na nadbiskupa Štabera. No koliko god je Kršnjavi bio nezadovoljan sa Štablerovim odnosom prema Franjevcima, usput rečeno, čini se da je Kršnjavi bio također franjevački trećoredac, iako nije posve jasno. Razgovarao sam sa doktorom Matijevićem, on me uvjerava da ipak nije, da njegova žena jest. Ali postoje s druge strane indicije da jest bio, ali neovisno o tomu bio je odgojen u franjevačkoj gimnaziji, tako da vjerojatno vuče svoje simpatije prema Franjevcima i otuda. Ali u svakom slučaju Franjevce je volio i to potvrđuje nebrojeno puta u svojim pismima, Franjevcima s kojima se dopisuje. Dakle, ponavljao je Franjevcima svoje uvjerenje da je njegova politička, to je Štadlerova politika bolja od franjevačke. Dakle, usprkos činjenice što je priznavao Franjevcima utemeljene razloge što se ljute na Štadlera, također je pokušao uvjeriti da je Štadlerova politika bolja od franjevačke. To je dakako odražavalo njegovo uvjerenje da je Štadler vjeran sljedbenik politike čiste stranke prava, te da Franjevci očijukaju s naprednjačko-pokretačkom strujom, a nerijetko je i otvoreno prihvaćaju. Kršnjavi je optuživao Franjevce da ih je njihovo neslaganje sa Štadlerom glede podjele župa odvelo u zastupanje politike koja je protivna njegovoj. Kršnjavi to nije smatrao pametnim, dapače je mislio da je takvo postupanje štetno ne samo općoj politici Hrvata u Bosni i Hercegovini, nego i samim Franjevcima. Takvu politiku Kršnjavi je smatrao štetnom jer je išla protiv glavnog političkog cilja, a taj je jedinstvo i ujedinjenje Hrvata. Citiram kratko, Štadler i Franjevci zajedno vrlo su moćan faktor koji bi mogao mnogo doprinijeti ostvarenju naših političkih ideala. A da kako, onda je mislio da je Štadler u tomu ostao vjeran, dok su Franjevci zapravo izdali tu ideju. Kršnjavi je imao jasna stajališta o savezništvima koja je vodstvo Hrvatske narodne zajednice sklapalo u sklopu bosansko-hercegovačkog prokuta. Nije se previše osvrtao na savezništvo Hrvata s muslimanima, ali je bio odlučno protiv bilo kakvih saveza sa Srbima u Bosni i Hercegovini. Kršnjavi je bio neuspješan u svojim uvjeravanjima Franjevaca. Zbog toga je postao razočaran ne samo u Franjevce, nego u politički rad kao takav. U jednom pismu fra Didaku Buntiću
molio ga je, citiram, da mu više ne piše o politici. U pismu od 5. svibnja 1910. na koje je 3 dana kasnije nadopisao Didaku Buntiću odgovor neodazvan. Također je zdvojno zaključio: ne krade što ih volja. To je pomalo neobična reakcija čovjeka koji se pokazao izuzetno odlučnim i ustrajnim u provođenju svojih zamisli, kao što smo svjedočili kroz sva ova prethodna predavanja, ali također znak kako je posuđivao one kojima se obraćao. Zahvaljujem. Zahvaljujem doktoru Kristi, pozdravam kolegicu doktoricu Zdravku Zlodi. Evo, to će biti multimedijski. Ne? Šiva da se gleda. Zdravko, počne. Moje izlaganje će se odnositi zapravo na proslavenski aspekt života i rada Isusa Kršnjavija. Pri čemu ću istaknuti zapravo njegov odnos prema slavenskoj ideji kao takvoj i ukazati na karakter i intenzitet veza Kršnjavog sa slavenskim svijetom i kroz te primjere pokazati na kojoj mjeri su ti doticaji imali utjecaj na oblikovanje njegovog osobnog i profesionalnog habitusa. Prije nego što se osvrnem zapravo na samog Kršnjavog, potrebno je nešto reći o slavenskoj ideji, o modernom razvoju slavenske ideje koji se dijeli kronološki zapravo na 2 faze, to je kulturno i političko slavenofilstvo. Naravno da je hrvatsko-slavenska suradnja postoje prirodno puno starija od prosvjediteljskog razdoblja i da mu prethodne epohe predstavljaju preteču u hrvatsko-slavenskim odnosima, međutim razvoj moderne slavenske ideje na koju se on referirao i nije zapravo počinje negdje, uvjetno rečeno, 1780. godinom i kulturno slavenofilstvo ide do 1848. kada se događa određena prekretnica i u svijesti pojedinih slavenskih naroda da je ta koncepcija slavenske ideje uopće provediva ili nije. O tome je važno govoriti iz razloga jer Kršnjavi se naravno rodio 1863. znači pred samo 1848. i 60. godina kada je on student pa nadalje on već zalazi u ovu političku fazu slavenofilstva, kako se to službeno kaže. Ono što je interesantno da slavenofilstvo s vrijednosnog aspekta treba promatrati dakle kroz tu jednu nadnacionalnu kategoriju i nacionalnu. On je kritizirao obje, dakle, kritizirao je i panslavensku ideju vrlo brzo nakon upoznavanja s istom, a poglavito nacionalnu, hrvatsku nacionalnu panslavensku ideju. Premda je dakle, ta ideja slavenske uzajamnosti na općoj razini u drugoj polovini 19. stoljeća već bila praktički napuštena i izgubila je na važnosti kod većine slavenskih zemalja. Ono što je specifičnost zapravo Hrvatske je ta da je u hrvatskim društveno-političkim krugovima ona ostala prilično snažan faktor kulturno-političkih stremljenja pojedinih grupacija, što je naravno velikim dijelom Kršnjavi u kasnijim godinama kritizirao. Uzimajući u obzir tu činjenicu, dakle, možemo shvatiti zašto je on pripadao i mogao pripadati generaciji studenata u Beču koji su još, iako je to već bila napuštena ideja, bili pobornici sveslavenske suradnje. Idejno-političke faze u životu Izidora Kršnjavog zapravo pokazuju kakav je bio taj jedan nestalan, nečvrst, netrajan odnos panslavenske ideje, onda i južnoslavenske. Dakle, ovo su načelno nekako kronološki i tematski posložene idejno-političke faze u njegovom životu.
I dakle, on nije prvo za panslavizam, onda brzo shvaća da to zapravo ne bi išlo, pa onda veli to je idealizam kratkoga daha, mladenačka iluzija koja se utopila u iskustvu, pa je prešao na jugoslavensku ideju za koju isto ubrzo zaključuje da to nije to. U svojoj mađarskoj fazi, dakle, on nije više za panslavensku ideju, ali se ne može reći da je antislavist. Dakle, iako u tom razdoblju nerijetko ironizira na temu panslavenskih inicijativa, tu onda to naziva alkoholom krivog zanosa, panslavizam generalno drži nekom vrstom radikalnog oblika nerealnih hrvatskih stremljenja i očekivanja. U svojoj pravačkoj fazi, dakle, ovdje sam malo otišla daleko s kronologijom, tu treba staviti po 1906-1911. Njegov odnos je neutralan spram slavenske ideje do nekakvog pomirljivog, dakle, on brani hrvatske interese tu od nekakve mađarske hegemonije i tako dalje. U tom periodu čak se susreće s nekim poljskim predstavnicima koji imaju ideje o stvaranju mađarsko-slavensko-romanskog saveza protiv Njemaca i Mađara. Tu je prije svega poljski pisac i slavist Džehovski iz Krakova, o kojem ne mogu puno govoriti. I u najkasnije, dakle, njegove životne fazi ide ovo južnoslavensko razdoblje, gdje on već počeo lagano za vrijeme Prvog svjetskog rata sa tim pričama. Međutim, u toj fazi on se suočio zapravo sa svojom prošlošću na način da su mu neki našli za spočitati da nekada baš nije bio tako pobornik, dakle, slavenstva, odnosno južnoslavenstva. I on je tu došao u priliku da se mora braniti da nije bio germanist koji je djelovao protiv zapravo slavenskih interesa. Njegove, dakle, ako pratimo ga znači kronološki, vidimo da niti u jednom razdoblju Kršnjavi zapravo nije imao vlastiti stav spram panslavenske ideje. Već ga je on samo prema potrebi modificirao i to na način da je kroz različite, dakle ponekad i oprečne interpretacije istog, u stvari prema toj ideji referirao drugačije. Međutim, unutar njegove osobe u odnosu spram panslavenske ideje nikad nije došlo do stvarne transformacije. On se uvijek prema toj ideji odnosio ovisno o tome kakve su bile vanjsko-političke okolnosti. To zapravo sa samom panslavenskom idejom u cijelini nije imalo neke naročito veze. Ono što se njemu može priznati i treba mu se priznati da su kritike hrvatske panslavenske, pogotovo južnoslavenske politike bile opravdane, bile su providne. Zapažanja njegova bila su tu vrlo zanimljiva. Naravno, on je kritizirajući tu hrvatsku politiku, Krešnjavi se istaknuo zapravo kao zagovornik hrvatskih političkih interesa i na neki način je apostrofirao hrvatski politički anakronizam koji je Hrvatsku, kao što se kasnije pokazalo, vrlo skupo koštao. Realizam na koji se uvijek pozivao i koji je uvijek isticao, reflektirao se i kroz njegove odnose sa predstavnicima slavenskog svijeta, pogotovo na ocjene njihovog umjetničkog rada, pojedinaca iz slavenskih umjetnika sa kojima je dolazio u doticaj. I u kontekstu toga je vrlo zapravo zanimljiv njegov odnos i njegov komentar češkog, odnosno moravskog umjetnika Alfonsa Muhe, to na samom kraju. Dakle, kroz te kontakte mi možemo govoriti o odnosu Kršnjavog s predstavnicima slavenskih naroda za vrijeme studentskih dana. Tu nije nekih osobnih kontakata bilo. On je naravno čak bio i predvodnik istupanja slavenskih studenata iz akademičkog čitalačkog društva. Tu se je razočarao zbog sukoba između Rusina i Poljaka. Pokušaj suradnje i povezivanja s predstavnicima srpskog, dakle, umjetničkog društva Zora i našeg Velebita, to je bila nekakva jugoslavenska inicijativa, toga je još više razljutilo. Kontakti sa hrvatskim promicateljima proslavenske, odnosno južnoslavenske ideje, tu je zapravo bio Strossmayer glavna figura sa kojim je često i na čiji račun je možda, još bolje reći, često komentirao. Ono što nas ovdje može zanimati, što se vrlo rijetko spominje, to su slavenski umjetnici i intelektualci sa kojima se on susretao, uglavnom su to slikari. Henrik Šemiratski, Poljak, Anton Poljski, Mark Matvejević iz Rusije, Jan Matejko je Paminova Zbučevski, Bukovina, Ukrajinac, kojeg on naziva rumunskim slikarom, Marijan Džehovski, dakle poljski slavist i Alfons Marija Muha, Moravska. Ja neću, dakle, slavenski javni djelatnici i politički djelatnici, tu je u
Hrvatskoj praktički nespominjani Mihajlo Rajevski, to je ruski biskup koji je izuzetno važna figura za okupljanje slavenskog svijeta u Beču. Kršnjavija je posjećivao, nije bio impresioniran njime, iako su mnogi naši intelektualci, među kojima je Kukuljević njemu pisali, tu je bio dakle i naši slavisti, ga nije doživio. Može se reći da je kroz cijeli svoj opus i rad najviše i najduže veze održavao sa biskupom Vrhopeckim, koji je došao iz Ukrajine, dakle radi greko-katolika u Bosni. Ovdje ću se samo osvrnuti na Henrika Šemiratskog, koji je bio vršnjak jednako kao Antokoljski, da vidite zapravo otprilike da steknete uvid u njegov opus, jer je Kršnjavi rekao da je njega u Rimu naučio, on inače se bavio arheologijom, sve ono što se iz knjiga ne može naučiti. Dakle, ovo prvo je Ivana Orlanska, Nimfa, i ovo je vrlo zanimljivo, to je Noć Ivana Kupale. To je zapravo slavenska svetovina koju slave samo istočni Slaveni i djelomično Poljaci, to je zapravo slavenski Halloween. To je jedan rijetko viđeni motiv kod Šemiratskog koji je inspiriran slavenskom mitologijom, za razliku od Muhe, koji će biti jako prijemčiv na taj element. Htjela sam malo vam to približiti, njega je vrlo cijenio Kršnjavi. Ovo je, dakle, su Neronove baklje, to sam prikazala ovdje iz razloga jer upravo Kršnjavi u svojim zapisima spominje da je Šemiratski u trenutku kad su se oni vidjeli u Rimu, u čijem ateljevu je on radio, završavao upravo ovo plano. Sljedeći je Antokoljski Mark Matvejević, to je ruski kipar, u stvari rođen u Vilniusu, židovskog porijekla. Dakle, čovjek s kojim je došao samo jedan ovako kratki kontakt koji je bio zainteresiran za neke njegove radove, ali se nisu pogodili za cijenu. Tako da, evo da vidite, zapravo ovdje je Sokrat na umoru, ruski car Ivan IV. Grozni i, dakle, kroničar Nestor. I na kraju Alfons Muha, kojeg ja uvijek rado spominjem, kojem ne treba puno ništa govoriti, ali ja ću ga spomenuti u kontekstu njegovog opusa, dakle, slavenske epopeje, koja je nekako pala u zaborav, koja je zapravo demantira, Alfons Marija Muha demantira samo Kršnjavu u tome da je slavenska ideja zapravo beskorisna bila i iluzorna. Alfons Muha je uspio u svojem radu postići ono i dokazati da slavenska ideja ima smisla na polju umjetnosti i znanosti i da se na tom segmentu, na toj platformi može ujediniti slavenski svijet. Ovo je apoteza Slavena, ovo je sa jednog njegovog plakata, on je djelovao radi u Parizu. Jedan uzorak, ovo je vrlo zanimljivo, prikaz pradomovine Slavena. Dakle, on je u slavenskoj epopeji, to je 20 platana, recimo ovakvih, prikazao epizode iz povijesti svih slavenskih naroda. Nas je predstavio obranom Sigeta Nikola Šubića Zrinskog. Meni se ne sviđa, to mi se najmanje sviđa od svega što je napravio. Dakle, to je upravo ta obrana Nikola Šubića Zrinskog. To je možda jedno čak najružnijih platana koje je napravio, zato je se potrudio krunidbe cara Dušana. Mora se priznati da je to sjajno, on je bio dosta inspiriran tom slavenskom mitologijom i tako dalje. Dakle, Alfons Muha, koji je htio na neki način svojim radom promovirati i istaknuti, apostrofirati vrijednost tog slavenskog identiteta, je uspio to napraviti kroz rad. S druge strane, Kršnjavi nije uspio prepoznati mogućnosti te slavenske ideje kroz umjetničko djelovanje. Naravno, ne može se ući u sve moguće detalje o kojima bi vrijedilo ovdje govoriti. Ono što želim istaknuti, evo na samom kraju, Isidor Kršnjavi je bio moje ispitno pitanje na upisu na fakultet, dakle usmeno, i sada ovim skupom, dakle, zaokružujem jednu etapu svojega života i rada. Nadam se da to nije kraj. Tako, pa nadam se, ako sam se upisala na fakultet, da je onda i ovo dobar znak. Zahvaljujem.
Primijetili ste da do sada ovo famozno zvonce kolega Martinović ne ide upotrijebljeno. Nadam se da će tako ostati u nastavku, a pošto nam je ostalo sada vremena, a možda bi bilo zgodno prodiskutirati neposredno dosadašnje izlaganja, ako postoji neko pitanje, evo da se nastavimo na ovu odličnu sekciju povjesničara, koji su nas doista uveli na jedan vrlo reprezentativan i pravi način u djelovanje emisije Kršnjavija, dakle u svim fasetama njegovog svestranog bavljenja politikom i poviješću i kasnije povijesti sa njime. Ili vam je možda draže da najavimo jednu stanku u kojoj imate mogućnost ovdje u prostoru Palače u Parišku 10 ponuditi kavu, zadržati se u kolegijalnom razgovoru i nastaviti onda u 12 sati sa nastavkom izlaganja.